Danas je u planu do obiđenja to brdo Imenica, vidjeti malo gore Ilirska gradina. I onda ću krenuti na Bojune i nazad u Stolac. Man će mi dobro doći ovaj ispod, malo da se zagrijem. Kruševo, ja ću desno. Evo dole deponje, aj na 100-200 metara nizvodno pećina Badanj. Evo pećina Badanj. A ovo je to brdo Imenica na koje sam mislim popet. Na Google mapama piše da je tu stara Ilirska gradina, ali nisam nigdje uspio naći više podataka. Ovo je nešto gori. Se vjetar digne, ovo je moglo sve se proširiti. Da je vamo bilo. Evo je put bio. Sad ćemo vidjeti dok se može. Ako ovakav teren nije se može vesti, ali ne vise. A već se moći pješke. Dobro iscrpio ovaj uspon. Ovdje će teško biti spustiti se. Dosta u veliko kamenje ima što strši. Sve puno kaktusa. Evo ovdje već malo zarastao put. Kombinacija drača i kaktusa. Ova staza nastavlja vamo negdje dalje. A
ja ću ostaviti ovdje biciklo, idem pješke do vrha. Okay. Još jedno 200 metara imam. Evo put. Uglavnom ima put, samo vjerovatno zaraslo dole. Ma dobra ideja što sam ostavio bicikl dole, ko bi se ovdje probio. Što je dobar pogled. Stvarno izgleda kod je nekad nešto bilo, ali sad ne mogu sa sigurnošću reći. Evo dole čapljina. I tamo se vidi gabala menšćini. U to oblato isto. Dobro. Hajde drona dignem. Dobro, sad se vraćam po biciklu pa prema Boljunima.
Ne vodi valjda kroz kaktuse ovaj put. A izgleda jest. More kaktusa. Eno bajka. Ne bi trebao jednostavan ovaj spust biti. Probat ću ulaz koliko mognem. Srećno, pa nema blata. E, super. Evo kraja puta. Dobro ugrijalo. Trebalo preko ovog brda tamo prijeći, ako uspijem naš put. Ako ne, onda ću ići kuda smo prošli put, jer što sam prilično baljuna. Ajde vidimo. A što je to, nema puta? Idemo normalnim putem.
kako izmori ovaj spust makadamski. Prije dvije godine ovdje na isto mjesto ovaj kišobran bio. E sad sve što sam oborio visine moram popet do Boljuna. Čekaj me dugo smo. Evo ja ću lijevo pa ću naprijed krug. Jedna tamo nekropola jedan. Kada je malo očičan.
Ovo je stvarno pohvalno kako je fino očišćeno. Prošli put je sve zaraslo bilo. Sad je stvarno super. Akropola 200 metara desno. Dva sata. Tamo. Ko pali vatru, ovdje nije mi jasno. Ne znam vidio li se na video, ali je stvarno ogroman mjesec. Tačno pravo. Evo magistrali. Šta je ovo, kuda sad? Idem starim put.
Ajde, bi opet na hrbu se popet. Produžit ćeš malo tur, ovdje će desno. Dalje, desno ograda. Evo nekog asfalta. Pa opet makadam. A žalost, neko je kućiće ovdje ostavio. Dva mala kućića. Pobjegoš. Smrada, fuj. Moram jakno obuć, prehladno je. Sad me zanima kako do one kule gore doći. Što me tržište? Što me tržište?